anđela Svetog Nikole ili Mihovila. A ja sam si ga nakopal. Kaj si? Uvijek se s rukama držala, imao sam okređaj u kojeg se sreda. Čuvalice. Znači idemo uz obalu. Sad jedno ljeto dok budete tu, negdje prileci, idemo. To se zove Jadrija, kupalište šibensko, gradsko. Zato jer je reparirani.